Automatski stroj za spajanje limenki primjenjiv na limenke, aluminijske limenke, plastične limenke i limenke od kompozitnog papira. Ukupno 4 valjka za spajanje dovršena su u isto vrijeme kako bi se osigurala visoka učinkovitost brtvljenja. Stroj za okretanje limenki pogodan je za liniju stroja za prevrtanje limenki na vrh ili dno. Brzina stroja za zatvaranje limenki 30 do 50 limenki u minuti, visoka proizvodna učinkovitost. Strojna oprema radi stabilnije, pametnije i idealna je oprema za pakiranje grickalica.